sportskoj dvorani Trešnjevka, popularnoj Kutiji Šibica, u organizaciji Rock'n'Roll gimnazije, održano je jedno od najznačajnijih ovogodišnjih natjecanja u akrobatskom rock'n'roll sportu. Europsko prvenstvo za mlađe juniore i World Masters za seniore A kategorije. Prvi put se radi World Masters, Europsko juniorsko prvenstvo smo već imali u Sisku i Gorici. Čast i zadovoljstvo, ono što je svjetska elita došla, imamo aktuelne svjetske prvake, petorostruke prvake, trostruke, najbolje od najboljih. Došlo je 8 parova od prvih 10 sa svjetske rang liste, tako da danas očekujemo pravi spektakl. Akrobatski rock'n'roll je ime za glazbeni stil i ples koji se izvodi na rock'n'roll glazbu. Doživio je najveći razvoj s razvojem boogie-woogie muzike. Kao društveni ples se prvi puta pojavio 1957. godine pod različitim plesnim imenima. Svoj europski razvoj doživio je 70. godina prošlog stoljeća, a u Hrvatskoj je došao 80. godina. U Hrvatskoj postoji Rock'n'Roll savez, a čini ga 20 klubova koji se međusobno natiču na sportskim natjecanjima. Hrvatska se može pohvaliti sa brojkom preko 1000 registriranih natjecatelja, no kakve šanse imaju naši natjecatelji na ovim natjecanjima? Pa imamo 2 para u main klasu, znači u A kategoriji, imamo 6 parova u juniorskoj kategoriji. Mislim da osobno više šanse imaju juniori trenutno. U sportskoj dvorani Kutija Šibica pred natjecanja su počela u 13 sati, a finalni dio u 19.30. Došli su svi natjecatelji koji su na svjetskoj rang listi rangirani između prvih 10. Konkurencija dosta jaka, mislim da smo dobro odplesali, možda je puno bolje. Pa sa nastupom smo dosta zadovoljni, moglo je biti bolje, ali je to dosta dobro. A koreografi za ovaj turnir se pripremamo već 2 mjeseca i koreografiju imamo cijelu godinu. Da, tako, pripremamo se već dugo, zašto je ovo jako važno natjecanje i moramo se potruditi da postignemo što bolje rezultat. Jako smo zadovoljni, ali mislimo da smo trebali malo jače. Ja isto to mislim. Što mislite, do kuda ćete dogurati u natjecanju? Pa ne znam, nadam se do polufinala, u finala. Da, ja bih rado htjela doći u polufinale. A što mislite o konkurenciji sad kad ste malo vidjeli, je li konkurencija jaka ove godine? Pa je, mislim, prošle godine je bila malo jača, ali Francuz koji je prvi je odličan, tako da. Pa ja sam zadovoljan, ali mogao sam bolje, nisam više imao snage na kraju, ali bilo je dobro. Također. Moglo biti puno više snage, ali evo, odplesali smo, pa vidjet ćemo što će biti. Koliko dugo ste pripremali ovu koreografiju? Pa dosta dugo, ne znam točno, ali trebalo je dosta da to izvježbamo. Pa mislim da smo mogli bolje, ali da je ovo dosta dobro. Ja također mislim da smo super bili, ali možda čak mogli bolje. Što mislite, koliko ćete daleko dogurati u natjecanju? Pa to nikad ne znaš. Ne znaš kakvi su suci ni ništa, mislim da je dobro. Mislim da do negdje četvrt finala, tako nešto. Koliko dugo ste pripremali ovu koreografiju? Pa ovu koreografiju cijelo vrijeme pripremljamo, ali cijelo vrijeme dodajemo nešto. Juniori počinju trenirati sa 7 godina, a akrobacije počinju izvoditi sa 13. Saznali smo zašto je ovaj sport odličan za djecu. Pa rock'n'roll je jedan specifičan sport kao i svi plesovi, tu su dečki i cure zajedno, to su rijetko koji sportovi, vesela glazba, spoj plesa, gimnastike i puno druženja. Pa zato što razvija motoriku, znači osjećaj za ritam, kondiciju, uvijek ste u fit formi, znači dobro je za sve faktore razvoja djeteta od malih nogu, znači od 3 godine pa i do seniora kasnije. Tu će naučiti znači, neke osnove plesa koje ćemo kasnije dobro doći u životu, a i bavi se sportom što je najbitnije. Pa ne znam, jako je dobro za tijelo, za snagu i zabavno je. Pa zato što puno treniramo i super nam je na treningu i baš se lijepo zabavljamo. Da, puno treniramo, zabavljamo se, imamo puno prijatelja. Pa zato što je to dosta zanimljiv sport. Drugačiji od ostalih sportova i dosta je teško, ali onako mi uživamo u tome i u tom. Je li tebi naporno? Ti si dečko pa si upisao akrobatski rock'n'roll, nisi nogomet. Možeš nam ti reći iz jednog muške perspektive zašto bi se trebali dečki ovim sportom baviti? Pa zašto to nije ni malo loši sport od drugih sportova i također je teže kao i neki
ostali sportovi, a tu također poznamo jako dobre prijatelje. Rock'n'roll gimnazija je škola rock'n'rolla. Traje od rujna do kraja studenog, uz napomenu da djeca do 12 godina ne rade akrobacije. Škola počinje s po jednim školskim satom tjedno, kako bi svi polaznici u ugodnoj i vedroj atmosferi škole svladali osnovne plesne figure i osnovni korak. Zatim u drugoj polovici škole uvježbavaju složenije plesne figure i koreografiju koju prezentiraju na kraju škole rock'n'rolla na priredbi za roditelje i gostovanje na turniru akrobatskog rock'n'rolla. Kod nas u rock'n'roll gimnaziji mi radimo sa djecom od 6 godina i svake godine organiziramo besplatne škole rock'n'rolla koje traju 3 mjeseca, tako da roditelji i djeca se upoznaju s našim sportom. Gdje se roditelji mogu raspitati o vašoj akademiji? Na internet stranici našoj www.rngimnazija.hr i reklamiramo se po školama, stavimo plakate, radimo u nekih 10 škola u Zagrebu. Da li dijete mora imati neke predispozicije? Puno dobre volje, to je najvažnije, osmijeh i onda sve ide. U kategoriji mlađih juniora natjecali su se parovi do 14 godina, a na europsko prvenstvo mogli su se prijaviti 3 najbolja para iz svake zemlje. Pogledajmo nastupe naših predstavnika. Čestitam vam, jedini ste Hrvati koji su ovako daleko dogurali na prvenstvu. Recite mi, kako ste zadovoljni sa svojim nastupom? Pa ovaj nastup je bio izvrstan, publika je cijela navijala za nas. To nam je dalo dodatnu motivaciju, bilo je super, gušno se. U najzahtjevnijoj A kategoriji akrobatskog rock'n'rolla izvode se akrobacije bez ograničenja. Dupla salta, dvostruke rotacije oko osi tijela, visoka curenja sa slobodnim letom i brojne kombinacije akrobatskih elemenata. Evo koje elemente su ocjenjivali suci. Tu su dve stvari. Prvo je plesni dio, gdje se ocjenjiva tehnika, kako se izvodi osnovni korak, koliko teške plesne figure izvode, da li su precizni, kako ima nastup. I onda specijalno za rock'n'roll main class i akrobatika. Kao prvo imamo faktor težine i onda imamo odbitke ako akrobatske figure nisu napravljene tako kako bi trebale po propisima. Slično kao u gimnastiki za ovaj akrobatski dio. Kao prvo fizička sprema, apsolutno maksimalna. Kao drugo, raznovrsnost u akrobatici. Znači moraju imati sve moguće težine, ali u različitim tipovima akrobatike. I oni parovi koji uspiju uskladiti tu različitost i težinu akrobatike, ti su uglavnom onda na prva dva ili tri mjesta. A mogu li prošlogodišnji finalisti daleko dogurati? Interesantno je, specijalno u main class rock'n'rollu, da imamo sad u prednjatecanju neke od favorita, jer se dugo nisu takmičili, pa nisu više u top 10 na rang listi, pa nisu takozvani seeded koji ulaze direktno u četvrtfinale, tako da će biti već borba ko će ući u četvrtfinale. Jako interesantna i onda u finalu, ja mislim da imamo 3 ili 4 parova koji su si veoma bliski i onda sve zavisi kako će oni izvesti svoj program.
I slično i isto u mlađim juniorima. Imamo nekih 6-7 parova koji su stvarno veoma slični po kvaliteti, pa onda je dnevna forma koja odlučuje. Mislim, jednako teško je bilo postati svjetski prvak prije 20 godina kao i sada. Sve ovisi o, naravno, puno toga, sport napreduje. Tako da je malo teško uspoređivati što je danas teško, što je nekad bilo teško. Ali u svakom slučaju nije lako postati svjetski prvak. Tu je uvijek negdje 4-5 parova koji su u igri, da koji mogu uzeti titulu. I sad ovisi o tome kakav će im biti dan, koliko će biti dobro pripremljeni, koliko će biti dobro skoncentrirani na svoj program da mogu napraviti sve bez greške. Na natjecanju su sudjelovali natjecatelji iz 16 zemalja, ukupno 40 parova. Okupila se svjetska elita, među kojima su bili aktualni prvaci svijeta iz Švicarske, Čeruti Richard i Kalve Sameli. Peterostruki prvaci svijeta iz Rusije, Judin Ivan iz Bitneva Olga, te trostruki prvaci svijeta, Tarcilo Jacek i Mijadzijele Cana. Čast otvorenja pripala je pomoćniku pročelnika za sport i mlade, profesoru Milanu Čoliću, te Darku Torjancu, organizatoru natjecanja u Zagrebu. Pa evo, grad Zagreb je postao, zahvaljujući svom gradonačelniku, stvarno u pravom smislu riječi, jedan onaj bum napravio što se tiče sporta, posebice organizacije sportskih priredbi u posljednjih 10 godina u različitim sportovima, stvarno gdje se sada, evo, između ostalog, u paleti svih tih priredbi kojima je grad domaćin upotpunilo i sa ovom priredbom, znači u rock'n'rollu. Ovo Evropsko prvenstvo za mlađe juniore i svjetski kup za seniore, to je stvarno jedan prekrasan događaj. Ovim svim događajima koji su prethodili ovome prošlom tjednu kada je bio dan grada Zagreba, i to se samo ukomponiralo, evo, i ovaj događaj koji samo upotpunjuje još jedan hvale vrijedan sadržaj koji grad do sad nije bio ovako, ajmo reći, obdaren jednim takvim sportskim događajem. Hrvatska je počela natjecanje s dva hrvatska predstavnika. Odličan osjećaj kad plešemo prvu rundu, znači u četvrtfinalu. Očekujemo da ćemo najbolje plesati što možemo, sve ćemo pokazati što smo trenirali i očekujemo dobar rezultat. Lucija, reci nam kako ćete koreografiju danas izvesti, koliko dugo ste se pripremali? Pa pripremamo se cijelu sezonu, a koreografija je ista koji sa državnog. Trenirali smo, dat ćemo se od sebe, uživat ćemo na podiju i to je to. Iskreno nisam baš zadovoljan. Imamo rundu nade i nadamo se da ćemo bolje otplesati. Također, moglo je malo bolje, ali bit će bolje vjerojatno sljedeći put, potrudit ćemo se. We are very glad to be in Croatia. This is the first time we will compete here, so it's very exciting for us. We hope to deliver a very good competition and we will be in the final, we hope. Yeah, in the final we have a very good theme. It's a James Bond theme for the footwork, and we have a little bit of good and evil for the acrobatic. Good semi-final performance. We could do better, but it was okay. You're 3 times world champions, right? Yes. Yes, this is true. 3 times world champion. So what do you expect tonight? Oh, we expect good competition for us and good training for us, because we always say before competition, we go in there, do with good training. So how are you satisfied with your performance today?
First time it's always not so good as you want, but we are not warm up yet, so I think that's why. But when it's the next round and the next, it's always better for us. So we hope we'll be there. Can we expect today the fourth title? We don't think about it at all. We think only for our program, for our Acro Elements, and the focus for this, and the place, we'll see. A što misle o ovogodišnjoj konkurenciji? Konkurencija je vrhunska, to su stvarno jako, jako dobri parovi. I eto, držim im fige, da oni dobro odrade. Svi svjetski, evropski prvaci, top 40 parova na svijetu je danas ovdje na ovom turniru. Tako da, evo, mi ćemo dati sve o sebe, svako će dati sve o sebe i pa će suci odrediti ko je najbolji. Iskreno je jako, jako, znači, situacija u rock'n'rollu kod njih je puno drugačija, ljudi žive od toga. Kod nas, realno, to nije moguće. Kako nas je to više hobi, a tamo se dobije stan, novci, plaće, tako to. Definitivno mi bi puno ozbiljnije to uzimali da je tako neka situacija. They are all great, it's very hard to stand there and it's great, it's fun. Hrvatski predstavnici Zrinušić Stjepan i Šutlea završili su na 34. mjestu, dok su aktualni prvaci Hrvatske Hedal Ivan i Roginić Lucija direktnim ulaskom u četvrtfinale osigurali 19. mjesto na natjecanju. Nažalost, nitko od seniorskih predstavnika nije ušao u polufinalni krug natjecanja. Pogledajmo kako su izgledali finalni nastupi na ovom prestižnom natjecanju. Happy because we make our program really good. We don't have any mistakes, so we are happy, we are proud, and now we want rest. Of course, rest because we are really tired, and then maybe some celebrate, of course. Pavlovic start number 51 and Pavlovic start number 81. Oba natjecanja su bila odlično iskustvo za naše juniore, ali i seniore, koji su mogli vidjeti kako to rade ponajbolje u Europi, ali i na svijetu. Ako biste željeli upisati svoje dijete na sport koji će istovremeno biti i zabava i sport, podsjećamo, možete ga upisati već ove jeseni, i to besplatno u Rock'n'Roll gimnaziji.
Kvalitetu rada Rock'n'Roll gimnazije vam jamči stručno vodstvo kluba. To su prije svega stručni voditelji, educirani treneri i međunarodni suci akrobatskog rock'n'rolla. Za više informacija provjerite njihovu web stranicu www.rnrgimnazija.hr. Hvala Zagreb!